Kako započeti priču o kojoj čini se gotovo ništa ne smiješ reći? U kojoj majka staje uz oca svoje unuke, nasuprot svojoj kćeri. Kako ispričati priču u kojoj i drugi unuk postaje razlog očajničke borbe još jednog oca, iste majke? Kako ispričati priču u kojoj pravila igre određuje samo jedna osoba, a svi ostali hodaju unutar 150 metara zabranjene priče?